Dobro vam jutro, poštovani slušatelji. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na početku zadnje ovo sezonske emisije A sada vlada. Sezonu smo započeli s premijerom Andrejom Plenkovićem u Banskim dvorima, pa ćemo tako i ovu sezonu privesti kraju što se tiče emisije A sada vlada, naravno samo do prvog tjedna rujna. Premijeru Plenkoviću želimo dobrodošlicu u emisiju. Hvala lijepa na pozivu, pozdravi slušateljima. Moramo iskoristiti ovo opušteno jutarnje vrijeme zapravo da bismo krenuli sa čestitkom našim vatrenima. Pretpostavljam da ste sinoć u društvu vjerojatno i ministara jer je bio uži kabinet ovdje gdje smo i mi sada gledali zapravo utakmicu, poruka i kad idete u Rusiju, kad vas oni mogu očekivati? Najprije čestitka hrvatskoj reprezentaciji, treneru Daliću. Sjajan je osjećaj da nakon prvog kruga imamo 3 utakmice, 3 pobjede. Koliko sam ja malo gledao jučer zajedno s ministrima nakon užeg kabineta i nakon utakmice, u cijelom prvom krugu jedino još mogu eventualno bolji biti od Hrvatske, Belgije ili Engleska. Prema tome, start da nije mogao biti bolji. Mislim da su jako kvalitetni, motivirani. Unijeli su jednu pozitivnu atmosferu i u društvo i među ljudima. Očekujem da nastave isto tako protiv Danske u nedjelju, a kako igraju, teško je predvidjeti gdje im je kraj. Hoćete li ih otići podržati na neku od utakmica? Pa ideja je bila od starta, ukoliko naša reprezentacija, a mi smo vjerovali i znali da će biti ovako dobri, bude išla dalje, onda u jednoj fazi bliže samoj završnici rado bih otišao u Rusiju. Da, veliko jedinstvo. Jučer se slavilo na ulicama svih hrvatskih gradova. Dakle, svuda kockice su preplavile ulice. Međutim, sad se vraćamo nakon tog sinoćnjeg slavlja u realnost. Vrlo naporan tjedan za vas, posebno s ove vanjsko-političke dimenzije. Dakle, jučer ste bili u Strasburu, danas putujete dalje. Idemo se samo kratko vratiti na Parlamentarnu skupštinu Vijeća Europe. Hrvatska predsjeda Vijećem Europe. Jučer zanimljiv okršaj sa Šešeljem juniorem, kako bismo nazvali, dakle, sinom Vojislava Šešelja, koji je vrlo negativno govorio o Hrvatskoj. Međutim, nakon vaše reakcije stigla je već i reakcija iz Srbije gdje vas prozivaju da ste bili zapravo nepristojni. Mm-hmm. Ajmo malo prvo o pozitivnim aspektima Vijeća Europe. Dakle, prvi put nakon 22 godine predsjedamo odborom ministara. Stavili smo 4 ključne teme u fokus našeg predsjedanja. Jedna je borba protiv korupcije, druga je zaštita prava nacionalnih manjina. Treća je decentralizacija, naglasak na jedinice lokalne i područne samouprave. I četvrto, kulturna baština. Stoga je jučer otvorena izložba u Vijeću Europe o hrvatskoj baštini na spomeničkoj listi UNESCO. Dakle, emancipirali smo ono što je naša kultura i što je naša povijest i naša tradicija. Što se tiče Vijeća Europe, mislim da je ova važna multilateralna organizacija od 49. postoji izgradila sebe kao svojevrstan stup zaštite i demokracije, i ljudskih prava i vladavine prava. Tako je vidimo u kontekstu zadaća drugih međunarodnih organizacija. Govor je bio jako dobro primljen jučer i moj govor potpredsjednice vlade Marije Pećinović dan ranije. Tako da smo poslali jednu snažnu poruku Hrvatske. Ja sam čak spomenuo i proces ratifikacije Konvencije Vijeća Europe o zaštiti žena od nasilja i od nasilja u obitelji. Rekao sam da moramo izbjeći kao organizacija da se jedna plemenita konvencija koja se bavi suzbijanjem, kažnjavanjem fenomena nasilja odmakne i razdvoji od ideoloških rasprava, jer to nije dobro niti korisno niti za organizaciju, niti za društvo gdje se to događa. Iz toga ovaj naš model, a razgovarao sam usput i sa glavnim tajnikom i sa njihovom pravnom službom, sa snažnom, preciznom i jasnom interpretativnom izjavom, možda model i za druge zemlje, gdje će se slične kampanje, antikampanje u vezi konvencije događati, tako da bismo pojasnili taj način što je, a što nije. Što se tiče ove intervencije zastupnika Narodne skupštine Srbije, Šešelja, gledajte, kad je neko tako agresivan, bezobrazan, kada kreće drugi dan za redom u difamaciju i jednu negativnu kampanju međunarodnu koju vodi protiv Hrvatske, onda kad dobije zasluženi odgovor, i to dosta korektno, ja bih rekao, ali vrlo argumentirano, pa ako žele plakat, nek plaću. Drugi put će dobiti još čvršći odgovor.
Danas već nastavljate dalje put Luksemburga i slijedi i sastanak sa predsjednikom Suda Evropske unije. Koja će vam biti glavna poruka na tom sastanku? Zašto uopće sastanak Suda Evropske unije? Pa, predsjednik suda, gospodin Lenarc, je nedavno bio u Hrvatskoj. On je bio ovdje baš u vrijeme Europskog tjedna. Bila je jedna velika konferencija na sveučilištu posvećena europskom pravu, ulozi suda, pravnoj stečevini. Bio je i ovdje gdje smo mi sada na sastanku. I činjenica je da je to jedna od institucija Europske unije. Je dobro da postoji kontakt između vlade i suda. Imamo tamo i hrvatskog suca, mog prijatelja i kolegu Rodina, još iz davnih dana studentskih organizacija. Tako da je to jedan normalan i uobičajen posjet. Razgovarat ćemo o Hrvatskoj, razgovarat ćemo o radu suda i mislim da je to korisno i dobro. Ujedno to je prigoda i za sastanak sa belgijskim kolegom Xavierom Bettelom, gdje ćemo vidjeti kako unaprijediti bilateralnu suradnju i konzultirati se uoči sutrašnjega sastanka Europskog vijeća. Očekuje se da baš slovenskim političarima neće dobro sjesti taj vaš današnji sastanak. Pa dobro, on je bio planiran nevezano od slovenskih aspiracija da tuže Hrvatsku pred Europskim sudom. Mi smo tu taj posjet dogovorili mjesecima ranije, možda pa skoro i prije jedno godinu dana, jer smo ga tempirali baš u ovo vrijeme. Ono što je u vezi tog slučaja izrazito važno, a to je da je dijalog koji smo vodili s Europskom komisijom, da su argumenti koje je Hrvatska iznijela na tom saslušanju pred odgovarajućim službama Europske komisije, kad je riječ o inicijativi Slovenije da nas tuži vezano za granično pitanje i arbitražu, očito je urodio plodom. Dakle, hrvatska diplomacija, kao što sam neki dan kazao, bez pompi, bez fanfara, ostvaruje vrlo, vrlo značajne uspjehe i činjenica se komisija nije htjela svrstati ni na jednu stranu. U odnosu na retoriku tog istog kolegija od prije godinu dana je po meni više nego znakovita poruka. Je li to svojevrsna pobjeda naše tihe diplomacije? Vrlo često u javnosti smo govorili kako hrvatska tiha diplomacija ne radi dovoljno, nije uspješna. Pa ja mislim da mi općenito gledano vanjsko-politički, ako gledate strateške nacionalne interese, u biti nema teme na kojoj ne držimo čvrsto našu poziciju, ne branimo naše interese, da li ih dovoljno dobro opjevamo u medijima, to je drugo pitanje, ali ne mora se nužno sve govoriti, jer je ovo tema koja ima ipak jedan, ja bih rekao, srednjoročni karakter, dakle ona nije zatvorena, ovo je bila jedna epizoda. Pobjeda će biti kada uredimo granično pitanje sa Slovenijom temeljem dogovora koji će potvrditi Državni zbor i Hrvatski sabor. Ja sam puno puta rekao, to nije pitanje takvog mega značaja za svakodnevni život i Slovenaca i Hrvata i onih koji dolaze u Sloveniju, Hrvatsku, turista, svih ostalih, da bi moralo dobiti tako dramatične razmjere ponekada. Mislim da smo mi cijelu ovu priču uspjeli baš nekako voditi i upravljati smireno, konstruktivno. Nismo dozvolili nikakvu histeriju po toj temi. Meni je izrazito žao da je Slovenija odlučila kažnjavati ribare. Mi smo morali recipročno djelovati nerado, ali štitimo naše interese. Da nema toga, mogli bismo u miru rješavati to pitanje. Ja bih rekao i na zadovoljstvo i hrvatske i slovenske strane. A mi ćemo Sloveniji, kad se tamo oformi vlada, ponovno predložiti razgovore, dakle umjesto pravosudnog puta dijalog, i to sa ciljem da se pitanje riješi. Ja mislim da to možemo riješiti. Predstoji nam obilježavanje pete godišnjice članstva u Europskoj uniji. Već krajem tjedna u Briselu vi ćete biti prisutni na konferenciju koju tim povodom organizira zastupnik Dubravka Šuica. Međutim, onda središnje obilježavanje u Hrvatskoj u Zagrebu. Međutim, možda još važnije od samog obilježavanja je podvlačenje zapravo crte da vidimo kako smo iskoristili tih pet godina punopravnog članstva u Europskoj uniji. Dugo smo to čekali. Kad se ta crta podvuče, s čim možemo biti zadovoljni, a što nas je možda u tom trenutku zapravo zateklo nedovoljno spremne i gdje ima još puno prostora za napredak? Primjerice, povlačenje novaca iz europskih fondova, daljnje jačanje izvoza na tom tragu i slično. Prvo što je po meni najvažnije je, kad gledam cijeli kontekst danas, kad gledam niz kriza koji se zbivao od 2005. do danas, od institucionalne krize, krize eurozone, krize Schengena, gospodarske krize, krize povjerenja, rasta populizma, jednog kontinuiranog, možemo to reći, problematičnog ozračja. Ja smatram da je enorman uspjeh vanjsko-politički što smo mi 2011. izdržali sve pritiske, napravili veliki napor i tada
u lipnju 2011. završili te pregovore. Ja sam tad bio državni tajnik za europske poslove. Jako dobro znam koliko je napora trebalo učiniti tada da se to riješi. I s tim smo postigli jedan strateški cilj da u jednom razdoblju od 10 godina ulovimo korak sa našim susjednim zemljama Srednje i Istočne Europe, koji su za razliku od nas 90-ih imali i pomoć fondova Europske unije, dakle onih za zemlje koje se približavaju, i makrofinancijsku pomoć, nisu imali rat i ubrzano su se razvijali i rasli. U krajnjoj liniji oni su u članstvu sad već 14 godina za razliku od nas koji smo 5 i to se vidi i osjeti. Međutim, ovih 5 godina, ukupno gledajući, ja mislim da smo se mi vrlo dobro pozicionirali. Gledam to u krajnjoj liniji na način kako nas tretiraju na Europskom vijeću, na vijećima, što se zbiva, kako se zajedno sa Rumunjskom i Finskom spremamo za trio predsjedanja u prvoj polovici 2020. Koliko prepoznajemo teme, koliko smo aktivni. Mislim da je tu imidž Hrvatske vrlo dobar. Što se tiče gospodarskih efekata, evo pitanje izvoza, mi smo sa 9 milijardi izvoza došli na 14 milijardi izvoza. Naravno da raste i uvoz, ali to je smisao liberalizacije. Vodite računa, dok je postao sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, naše tržište je bilo djelomično zatvoreno za proizvode iz EU. Sada se to liberaliziralo, to je ogromno tržište, snažni ekonomski subjekti koji znaju kako se pozicionirati na drugim tržištima. Međutim, i sloboda kretanja koja je jedna od najvećih vrijednosti, nama je došla, možemo reći pod navodnicima, u nevrijeme zbog negativnih demografskih trendova, pa nam ono što je trebao biti plus i bio je magnet za članstvo, sad predstavlja svoju vrstnu otegotnu okolnost. S te strane, mislim da moramo učiniti još napora oko brzine apsorpcije sredstava. Mi smo kao vlada zatekli ovu financijsku omotnicu na razini apsorpcije od 9% ugovorenih. Sada smo na 43% ugovorenih i do kraja godine bit će 60%. Dakle, ubrzali smo taj tempo, pojednostavili procedure, motivirali naše ministre. Tu je i nacionalni program reformi. Vodite računa da smo mi odmah nakon članstva praktički sutradan ušli u proceduru prekomjernog proračunskog manjka. Za vrijeme moje vlade lani ovo doba, mi smo iz nje izašli. Nastojimo održati ovaj kvalitetan trend stabilnosti javnih financija, racionalnog trošenja proračuna, proračunski suficit u 2017. To se kod nas, vi dobro znate, pratite, gospodarstvo nije dogodilo. Smanjujemo rapidno javni dug, sad smo na 78% udjela u BDP-u, idemo prema 65% do 2021. Strategija za Schengen je tu, strategija za eurozonu je tu, to su mi dvije glavne avenije djelovanja prema Europskoj uniji. Mislim da ćemo tek kad završi ova financijska perspektiva, u smislu N+3, dakle na 10 godina članstva 2023. podvući pravu crtu. Geopolitički tamo smo gdje smo htjeli biti, tamo smo gdje trebamo biti i tamo smo gdje želimo jačati europski projekt. Dakle, moja je politika jačanja i Europske Hrvatske i Hrvatske Europske unije. Je li realno, spomenuli ste dvije avenije, Schengen i eurozona, je li realno očekivati da sa hrvatskim predsjedanjem Europskom unijom 2020. u prvom dijelu uđemo u članstvo u Schengen? I drugi još strateški cilj koji imamo, a to je eurozona, je li izgledno da recimo 10-godišnjicu članstva zaokružimo sa ulaskom u eurozonu? Što se tiče tehničke spremnosti u smislu evaluacije od strane službe Europske komisije za Schengen, ja mislim da ćemo mi sve kriterije ispuniti tijekom ove 2019. godine. A onda dakle, ostaje politički dio. Ostaje politička odluka, to je konsenzualna odluka. Tu uvijek može biti nekih komplikacija. Evo i Bugarska i Rumunjska su od 2007. u Uniji. Oni smatraju da su napravili sve, ali još nekako to nije došlo na stol da se odluči. Dakle, tu uvijek neko može komplicirati, ali mislim da ćemo mi sa svoje strane napraviti sve. Onda ćemo tražiti politički kao članica. Nije nam ista težina sada ili kad smo vani. Dakle, to je jedno. Drugo, možda ćemo morati ići zajednički u tu aktivnost sa Bugarskom i Rumunjskom, što će biti lakše. Što se tiče eurozone, ideje je da uđemo u tečajni mehanizam 2020. u ovom trenutku, a onda prema kraju mandata iduće vlade, ne mogu u ovom trenutku spekulirati točno o godini, mislim da bi bilo realno, s obzirom na ovaj kriterij rapidni smanjenja javnog duga, da ostvarimo i taj cilj. To će biti povoljno za Hrvatsku, dobro za naše građane. Evo primjerice ove recentne euroobveznice koje su izdane zbog dolaska do spijeća sada u srpnju ovih starih, bile bi duplo povoljnije što se tiče kamata da smo u eurozoni. Dakle, ti makroefekti članstva u eurozoni su
puno veći i puno konkretniji nego što možda u ovom trenutku javnost percipira. Kad spominjemo još Schengen, sekundu da se vratimo samo, može li nam tu zapravo pomoći sve ovo što se događa sa migrantskom krizom i na čemu se zapravo i politike Europske unije i pojedinih posebice velikih zemalja članica lome? Pa evo, mi smo imali čak i ovaj neformalni sastanak 16 šefova vlada i država koji je bio u nedjelju, ne u vijeću, nego u komisiji, domaćin je bio Juncker, gdje se raspravljalo o tri dimenzije. One su sve povezane sa Schengenom. Jedna je vanjska dimenzija migracijske politike, kako po uzoru na model EU-Turska, dakle jednim dogovorom i financijskim sredstvima, riješiti da zemlje koje su u našem okruženju pokušaju biti mjesta gdje se okupljaju i zadržavaju veći broj migranata i izbjeglica. Dakle, to je jedan način. Sličan model napraviti sa Libijom, sa Tunisom ili sa nekom drugom zemljom, ovisno da li je to istočno-mediteranski pravac, srednje-mediteranski ili zapadno-mediteranski pravac. Drugi je ojačati zaštitu vanjske granice. Za Hrvatsku to je ključno pitanje. Dakle, ako mi napravimo kvalitetnu kontrolu vanjske granice između Turske i Bugarske, između Turske i Grčke, onda je izgledno da će jako mali broj nezakonitih migracija ići preko teritorija Hrvatske. Treća stvar je kako revidirati 7 zakonskih akata koji se odnose na takozvanu Dublinsku uredbu ili te sekundarne migracije unutar EU, jednom kad je migrant na teritoriju Europske unije. I tu smo rekli da naša pozicija mora biti vrlo dobro shvaćena od naših partnera. A ona je da svaka članica EU, mi pristajemo da podnesemo svoj dio odgovornosti i solidarnosti, ali proporcionalno veličini i ekonomskoj snazi. Dakle, ne nekakvom geografskom ključu gdje bi stjecajem okolnosti mi mogli biti eventualno prva registrirana zemlja ulaska i tada bismo imali problem ako bi se striktno provodila pravila da se kroz sekundarnu migraciju vraćaju nezakoniti migranti u onu zemlju prvoga ulaska. Dakle, tu želimo jedan pravičan, pravedan sustav u kojem neće doći do opterećenja zemalja poput Hrvatske i na tom tragu ćemo nastaviti naše zalaganje za rješavanje pitanja nezakonitih migracija. Još samo kratko pitanje, jer o tome se zapravo rijetko govori pa se dosta špekulira. Što je sa diplomatskim rotacijama? Trebalo je, očekivalo se ovoga ljeta jedan zaista veliki broj rotacije diplomata u svijetu. Je li sve izdogovarano sa uredom predsjednice? Gledajte, ja sam, mislim, ako neko se razumije malo u te teme, razumijemo se evo i predsjednica i predsjednik Sabora i ja, i ministrica, naravno, mi smo dogovorili rotacije, ja sam to rekao na početku mandata, nikakvog čupanja veleposlanika usred akademske ili školske godine neće biti. Rotacije se u svim normalnim zemljama uređenim diplomatskim sustavima rade ljeti. Lani je bila jedna rotacija od preko 30 i nešto šefova misija. Sad ih ide, čini mi se, 40 ovoga ljeta. Zatraženi su zahtjevi za agremane, puno njih je stiglo, obavit će se sve što je potrebno u Hrvatskom saboru od 1. rujna. Ja očekujem praktički 85% zarotirane diplomatske mreže od kada je ova vlada u funkciji. A ono što je važno, imat ćemo ponovo drugu konferenciju svih naših veleposlanika. Onaj četvrtak, petak nakon prve vlade u kolovozu nakon ljetne stanke. Dok naši slušatelji slušaju ovu našu emisiju, zapravo traje sjednica vlade jer smo ovo snimali netom prije početka sjednice vlade. Danas ide paket zdravstvenih zakona, između ostalog je na dnevnom redu, ali očekuje vas i dolazak pod prozore nezadovoljnih liječnika opće medicine. Jučer je bio jedan vid bijeloga štrajka, danas najavljuju prosvjed ovdje. Hoće li im se udovoljiti zahtjevima? Je li tu zapravo riječ o privatizaciji primarne zdravstvene zaštite koja se ipak na kraju neće realizirati? Pa ja mislim da nije. Ja mislim da je ono što je postignuto kroz javnu raspravu ovoga zakona o zdravstvenoj zaštiti, da je postignut jedan kvalitetan balans. Prvo, da u toj mreži primarne zdravstvene zaštite imamo dovoljan broj liječnika, da oni koji su u zakupu u domovima zdravlja imaju mogućnost koristiti taj zakup, nema nikakvoga automatskog nasljeđivanja, to je ono što je bilo prijeporno. Dakle, te teme su se na neki način razjasnile tijekom javnog savjetovanja. Jučer smo imali ovdje uži kabinet, ministar Kujundžić je to pojasnio. Prema onome što sam ja razumio, do sada nema nekoga velikoga otpora ili kritike. Dapače, ovo treba biti jedan dio segment reforme zdravstvenog sustava gdje ćemo ići i na objedinjavanje funkcionalno bolnica, i na racionalizaciju troškova, i na objedinjene javne nabave, i na različite načine kontroliranja i smanjenja u biti cijene lijekova, i da i taj zakon danas
Sve su to napori da se smanje troškovi zdravstvenog sustava koji je jako velik. Znate da smo i prošle godine rebalansom 1.350 milijuna kuna dali u zdravstveni sustav. To se nije dogodilo, a još smo pritom ostvarili suficit. Prema tome vodimo računa da i taj dio koji je za proračun osobito težak kao i mirovinski sustav damo pravi impuls reformskog karaktera. Reformski karakter podrazumijeva i mirovinsku reformu za koju kažu da je zapravo ključ svega zbog izdvajanja koja sada moraju ići kako bi se na godišnjoj razini zapravo isplatile mirovine. Znamo da je oko 17 milijardi kuna godišnje ta rupa koja ide iz proračuna. Što se može očekivati u mirovinskoj reformi? Kad bi ona trebala stupiti na snagu? Dakle, jesu li istinite ove najave da će se sa 67 godina u mirovinu kretati gotovo 10 godina ranije nego li je to bilo planirano prvotno? Pa, točno je. Dakle, mi sve skupa trebamo godišnje 38 milijardi kuna da bi isplatili mirovine. Od doprinosa dobijemo 21, ovih 17 kompenziramo iz poreznih prihoda. To je ogroman iznos sredstava za našu državu, za našu solidarnost generacijsku. Nastojat ćemo ovom mirovinskom reformom malo smanjiti taj raskorak koji postoji, ne naravno preko noći, nego jednom u dugoročnim vremenskom periodu. Ideja mirovinske reforme je održivost sustava i adekvatnost mirovina. Adekvatnost to znači da ljudi dobiju više nego što dobivaju danas. Mnogi naši umirovljenici, nažalost, žive od vrlo malih mirovina. Troškovi života su takvi da je to zaista teško bez neke potpore obitelji i ostalih uopće doći na kraj sa takvim prihodima. Dakle, to je osnovna zadaća. Ono što je sasvim jasno je s obzirom na promijenjene uvjete života, na automatizaciju, na brojne promjene i unapređivanja različitih zanimanja. Dakle, izgledno je da će trajanje staža biti dulje. Dakle, to je nešto što je trend i u drugim zemljama, a imate i zanimanja gdje ljudi žele raditi duže. Ima i takvih primjera. To naravno sve ovisi od zanimanja do zanimanja. Međutim, kada gledate statistiku, onda vidite da je relativno skroman broj onih koji zaista odrade u cijelosti starosnu mirovinu. Imamo jako puno prijevremenih mirovina, imamo dosta posebnih režima u odnosu na generalni i tu moramo tražiti balans kako da taj sustav bude održiv i da mirovine budu veće. Javna rasprava će krenuti vrlo skoro. Mislim da smo u našem terminskom planu zakonodavnih aktivnosti za 6. rujna predvidjeli paket zakona iz mirovinske reforme, obavit će se dijalog i sa našim socijalnim partnerima. Želimo oko tih tekstova postići što širi konsenzus i kao što sam obećao, to je jedna od onih strukturnih reformi koju vlada u ovoj 2018. namjerava provesti. Suficit je jedna divna riječ, gotovo da smo je zaboravili, desetljeća su prolazila dok smo govorili o deficitu. Višak je bolje. Međutim, kad se pojavio suficit, onda porastu i apetiti. Uh-huh. Porezno rasterećenje je najavljeno, ono će se dogoditi. Međutim, osim PDV-a i spuštanja opće stope, je li postignut politički prije svega dogovor sa koalicijskim partnerima da se ipak ide i na rasterećenje rada? Pa naravno da mi želimo i ovaj drugu fazu porezne reforme napraviti na cjeloviti način. Dakle, to je logičan cilj vlade, to je nastavak onoga što smo napravili ranije. Ja mislim da moramo malo emancipirati da ona prva porezna reforma za 2,5 milijarde kuna rasteretila građane poduzetnika, ostavila jednom velikom broju ljudi više prihoda, dogeneriralo veću potrošnju, potrošnju generirala rast. Dakle, možemo reći da je i porezna reforma bila jedan od ovih pozitivnih generatora u hrvatskoj ekonomiji. Mi smo u predizbornom programu rekli da ćemo ići za tim da se smanji opća stopa PDV-a. U ovom trenutku još raspravljamo scenarije, dakle 1% je sigurno. Sad vidim da ljudi govore šta će 1% kao 1% nije važno, neće niko osjetiti. Što onda da kažemo? Hoćemo 1% više staviti. Onda vjerojatno svi skočili da to nije dobro. Znači, budimo malo tu realni u toj priči. Dobro je da se otvorila rasprava. Mi ćemo vidjeti što se može učiniti kada je riječ o porezu na dohodak, što se može dogoditi u vezi svih ovih drugih davanja koja idu na plaću. Tako da pokušamo napraviti napor da ljudima neto plaće budu veće. Dakle, to je osnovni cilj, da ljudi imaju ponovno veću plaću sa ovom reformom. Svi su partneri zainteresirani za to. Dakle, i ovi koji govore u Saboru, ovi koji govore na televiziji, ovi koji govore ovako s nama direktno. Imat ćemo jedan temeljit sastanak koalicije na tu temu. Ja vjerujem da ćemo dobiti široku potporu i da će reforma koja će biti usvojena na jesen biti veliki plus.
Zbog naše emisije sjednica vlade ne smije kasniti. Gospodine Plenkoviću, hvala vam lijepo. Prošlo je brzo. Hvala vama. Hvala na ovoj prigodi. Poštovani slušatelji i gledatelji, bilo je ovo sve u još jednoj emisiji A sada vlada. Lijep vam pozdrav iz Banskih dvora.